grada Vis obilježili 90. obljetnicu postojanja svoga društva. Iz galerije Foruma mladih svečanost je preseljena u dvoranu Graberije. Prigodnim slovom nazočnjima se obratio predsjednik društva Stjepan Kelemen, a svima koji su na bilo koji način doprinijeli boljitku društva, slobodaši su se zahvalili spomenicama. Slavlju slobodaša pridružili su se i mali plesači iz društva Naša djeca, veliki i izuzetno simpatični mali slobodaši. Članovi Kuda Vindija iz Varaždina, rešetari iz Rešetara, plesači i tamburaši Kuda Hrvatskih željeznica iz Varaždina, gosti iz Vidovca i Bjelovara. Čardaš su otplesali gosti iz Mađarske, a nakon Varteksovaca nastupili su poznati meštri. Priredba je završila premijernim izvođenjem Vališ sela, koje su specijalno za ovu priliku uvježbali folkloraši Slavljenika Kuda Sloboda Vis.